jedan od najmlađih zaprešičkih sportskih klubova, održao je svoje službeno predstavljanje u prisustvu predstavnika grada, zajednice športskih udruga te predsjednika Hrvatskog gimnastičkog saveza. Klub je nastao iz ideje, odnosno želje mladih zaprešičkih kineziologa i zaljubljenika u sport, da svoju ljubav prema gimnastici prenesu na djecu. Pa u principu, evo, ja sam na ideju došao zajedno sa svojim kolegom sa faksa. Mi smo stalno visili, inače sam kineziolog po struci, imali smo premijer gimnastiku, stalno smo bili u dvorani, na neki način, evo kažem, zaljubljeni u pokret ovoga, i došla je tako ideja. I evo, osnovali klub i desila se ova priča. Mladi ljudi, dominantno smo, znači, svi zaprešića, kineziolozi, zaljubljenici u pokret, u gimnastiku, u sport. Ovoga, evo, stvarno se trudimo. Mi jako puno vremena ulažemo u ovu našu, mi zovemo, gimnastičku obitelj. I evo ga, to je u biti nekakav početak kako smo mi krenuli u cijelu ovu priču. Dobili smo još jedan klub u zapravo zajednici sportskih udruga. Dobili smo jedan klub bazičnog sporta, što je nevjerojatno bitno za razvoj djece u ovoj najranijoj fazi. Ja kao predsjednik gradskog vijeća mogu stvarno biti zadovoljan da su zapravo mlada ekipa kineziologa pokrenula ovaj jedan klub gdje rade s djecom od ove najranije dobi, što je posebno važno za razvoj njihovih motoričkih sposobnosti. Prošle godine, 2021. godine, kada su mi pristupili Nikola Maleković i Filip Matković, koji su danas predsjednik i dopredsjednik ovog kluba, da bi pokrenuli gimnastički klub u Zaprešiću, naravno da sam bio sretan jer mi volimo širiti našu gimnastičku obitelj u Hrvatskoj. Trenutno imamo 65 klubova i evo, drago mi je da je upravo gimnastički klub Zaprešić jedan od tih klubova koji je ušao u gimnastičku obitelj. Klub koji je krenuo, evo, iz skromnih uvjeta, prvo iz jedne školske dvorane koje su koristili povremeno, što je za gimnastiku dosta nezgodno jer kao sport infrastruktura je takva da imamo puno sprava, strunjača, teških sprava koje treba stalno iznositi i vraćati. Tako da je nama jako bitno da što veći broj klubova, ako mogu i svi klubovi, dobiju svoj stalni prostor. A svoj dom klub je pronašao u maloj dvorani u osnovnoj školi Antuna Augustinčića, koja trenutačno ispunjava sve njihove zahtjeve. Pa evo, zajednica sportskih udruga grada Zaprešića je na još jednu inicijativu odličnog kluba, kao što je gimnastičarski klub Zaprešić, odlučila odraditi jedan zanimljiv projekt sa našom osnovnom školom Antuna Augustinčić, gdje moramo reći da je ravnateljica stvarno obje ručke prihvatila naš prijedlog da staru dvoranu za tjelesni osnovne škole Antuna Augustinčić pretvorimo u gimnastičarsku dvoranu. Mi to vidimo možda kao nekako prelazno rješenje, no s obzirom na kvalitetu rada ovog kluba koji se događa sad posljednji mjesec, dva dana, s obzirom na broj djece koji ovdje postoji, ja kao predsjednik zajednice uopće ne vidim razlog da ovo ne bude neko trajnije rješenje, jer ovaj prostor kao takav sigurno je kompatibilan da zadovolji potrebe ne samo i gimnastičarskog kluba, nego vrlo vjerojatno i svih ostalih klubova koji trebaju raditi bazične pripreme u smislu pripreme za sezonu, gdje dečki iz gimnastičarskog kluba su rekli da su vrlo voljni pomoći i u toj suradnji cijeloj zajednici. Da, evo ga, pa mi smo biti poprilično zadovoljni. Evo, mladi smo klub, startali smo prošle godine, ovoga, u brzom, ajmo reći u kratkom roku, došli smo do velikog broja članova. Evo, danas brojimo preko 200 članova. Ovoga, u novom prostoru, u ovoj osnovnoj školi Antuna Augustinčića u maloj dvorani, koja je u biti neiskorištena bila dok mi nismo došli ovdje, ovoga, poprilično smo zadovoljni iz razloga što ovako dobre uvjete za gimnastiku nema puno klubova u Hrvatskoj. Ovoga, mi ovdje možemo raditi maltene sve vježbe, još neke spravice, moramo uložiti još nešto u opremu, ali u principu zadovoljava nas u maksimalnom smislu. Osiguran im je i ovaj prostor u staroj dvorani osnovne škole Antuna Augustinčića, ali prema njihovim reakcijama oni su stvarno zadovoljni s ovim prostorom koji je za sad njima adekvatan i nadajmo se da će moći ovdje ostati što duže. Što će se dogoditi u trenutku kad bi ova dvorana trebala ići u renovaciju, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju potrudit ćemo im se i tada osigurati neki adekvatan prostor kako bi se klub mogao nastaviti razvijati. Sam klub broji preko 200 članova, među kojima je najveći broj djevojčica, što je pravi dokaz koliko ovakva vrsta kluba nedostajala u gradu. Zato sam od malena u sportu i jako volim gimnastiku, sama sam učim gredu, sama učim džjezde na gredi i gredu, uvijek. Od uvijek sam ju imala doma i da.
Evo, kak ti se sad sviđa kad imaš tu prijateljice s kojima radiš, imaš trenere koje te uče? Meni je super, mislim da sam otišla negdje drugdje, ne bi mi bilo tak. I super sam se uklopila, svi me vole. I mislim da je stvarno okej. Okay. Osim grada i zajednice športskih udruga, klubu je pomogao da stane na noge i gimnastički savez, a iz kluba su doslovno na svome prvom natjecanju odmah vratili uloženo povjerenje. U suradnji sa nizozemskom organizacijom Sports for Children pomogli u nabavi nekih sprava, jer to je uvijek najteže u početku gimnastičkog kluba. Sprave su dosta skupe, nažalost, trunjače i sve to treba nabaviti u početku dok je klub još mlad. Evo, tu smo mi pomogli koliko smo mogli, ali evo, koliko čujem, sportska zajednica sad pomaže, prepoznala je rad i angažman. Tu moram posebno pohvaliti evo, i predsjednika Nikolu Malekovića i do predsjednika kluba Filipa Matkovića, koji zaista sa jednom nevjerojatnom energijom i ljubavi kao kineziolozi razvijaju ovaj klub i ja ne vidim di će biti tome kraj. Već sada najavljuju da idu na natjecanja, da se pripremaju za iduću godinu, tako da jedva čekamo da ih vidimo na natjecanjima. U prošle godine na ovoga Trešnji skupu, to je znači natjecanje pod savezom, ovoga tamo smo se u biti prvi puta pojavili i ne bi vjerovali, u kratkom roku mi smo uspjeli osvojiti ekipnu broncu, to je bilo ovoga poprilično komično jer smo bili totalni outsideri ovoga i uspjeli smo doći do nekakvog rezultata. To je bio super osjećaj, nisam mislila da ćemo uopće osvojiti išta, jer nas je došlo, ja mislim da 7, i nisam imala osjećaj, ali eto, sudbina je rekla svoje. Svi koji su se putem ovog priloga zainteresirali da njihova djeca se okušaju u gimnastici, više informacija mogu saznati na www.gk-zaprešić.hr, a prvi probni trening je besplatan.